Općina malena, ali jako transparentna. U Zagorskom Maču živi 2500 ljudi, a proračun iznosi 5 milijuna kuna. Za svaku kunu zna se gdje ide. U Maču se ulaže, to se vidi. Projekti različiti i sad i vrtić se radi, tako da ulaže se konstantno. Općina je proglašena jednom od najtransparentnijih u zemlji. Većina proračuna u stvari izdvaja za naše najmlađe kroz razna financiranja tokom njihovog odrastanja. Osim Mača, prema analizi Instituta za javne financije, transparentan proračun imaju i Zlatar Bistrica, Stankovci, Bednja i mnogi drugi. Sve dokumente koji se tiču proračuna objavilo je 85% svih županija, 51% gradova i 44% općina. Stvari sve naš novac, i moj, i vaš, i političara, i državnih i lokalnih službenika, i civilnog društva, i mi moramo svi shvatiti u stvari, budući da mi financiramo te lokalne proračune, punimo ih, mi moramo početi se više baviti s njima. Među onima koji pak nisu objavili niti jedan dokument je i općina Punitovci kraj Đakova. Da kažem da smo krivi, vjerojatno jesmo. Mali smo, trudimo se maksimalno da privučemo što više sredstava. Mogu se ugledati na općinu Petrijanec, koja je i sama na dnu bila prije 2 godine. S promjenom vlasti povećala se i transparentnost, a općina je ove godine objavila sve dokumente koje je institut tražio. Provodimo 23 projekata vrijednih 11,5 milijuna kuna, dakle sve je kod nas savršeno čisto. Među gradovima primjer dobre prakse ima grad Pazin. Oni svake godine iz proračuna izdvoje oko 800.000 kuna, a o tome gdje će se taj novac uložiti u potpunosti odlučuju građani.